Šta misliš o svom ocu? Petak, 3. novembar. Sin, kako ćeš, djeteš se milo? A djeteš se na to, radosno će reći, nastava je počela, ti u školu kreći! Ervenu šalom, šalom, šalom alejkem. Hupa! Hupa! Maca! Maca! Gospodina ministra prosvjete, želio bih da izmolimo katoličku molitvu. U ime Oca i Sina, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, sjedi od desnu Boga, Oca svemogućega. Hoćeš li ići smenati mu kino na tom njegovom novom biciklu? Pređemo na zakonski ples, prve riječ, voditelju kina Aurora. Hvala. Fotografiju, Eisensteinu, oktobar! A sljedeći tjedna čekaju sinovi svijet u mjestu. Kako ga njevuše karoli. Imat ćemo djete. Kako mnogo laska bih imao. Moliš dvoj iz njih pribog. Sjaj! Sam slagao, a i mlatio me. I to me mlatio zbog bilo čega. Majku također. A sad se još morala iskrivati. Bio sam. Priznam, kaže. Pa i njih će tako... Ja sam morao nekog prokazati. Henjek to ne bi izdržao, po vlasniku da i ne govorim, ali više. Nisam spavao kod kuće, otišao sam na selo i spavao kod raznih sveta. Dosta, rekao sam! Ej! Prestanite, dosta mu je, rekao sam. Ali neko izgomili, neka žena... Ništa nisam osjećao. Mislio sam smiješno je to, bio sam doma nisu. Evo, neću li pronać to svoje pismo Staljinu, jer toga sam se najviše bojao. Netko me povukao za kosu, onda sam izgubila dječaka. Netko me udario, uzvratila sam. Osjetila sam da po nekome gazim, da netko gazi po meni. Natalia.